Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku još jedne emisije Školski primjer u programu Televizije Dalmacija. Evo koje smo teme izdvojili za naše ovotjedno druženje. Festival znanosti, ispunjen s pregršt znanstvenih pokusa, radionica, predavanja, izložbi i vježbi, održava se na Sveučilištu u Splitu do 7. svibnja. U vojarni Admiral flote Svetoletica Barba u Splitu održan je dan otvorenih vrata Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. Nakon dvije virtualne smotre Sveučilišta u Splitu, svoj program su na prokurativama predstavili svi fakulteti i jedinice budućim studentima. Turistička zajednica grada Splita je predstavila niz projekata koje je pokrenula u suradnji s Turističkom, ugostiteljskom i elektrotehničkom školom kojima promovira i jača strukovna zanimanja u turizmu. Mladi ukrajinski nogometaši, članovi Šahtara iz Donjecka, na gripama su posjetili kuću slave splitskog sporta. Festival znanosti, ispunjen s pregršt znanstvenih pokusa, radionica, predavanja, izložbi, vježbi, održavat će se na Sveučilištu u Splitu do 7. svibnja. Ovogodišnja tema festivala je život, a znanstvenici, nastavnici i studenti su pripremili više od 150 aktivnosti za sve uzraste. Počeo je najveseliji tjedan na Sveučilištu u Splitu, tjedan Festivala znanosti. Cilj je popularizacija i približavanje znanosti građanima, prvenstveno djeci i mladima. Kad pogledate ovu živost, zapravo to je Split. Split koji u znanstvenom pogledu postiže sve bolje i bolje rezultate. Split s kojim se ponosimo i naše sveučilište. I upravo za temu ovog okupljanja, vezano u znanost, tema je život. Život koji se vraća nakon dvije godine korone, život koji zapravo itekako se isplati istraživati, ali u ovama baš svim aspektima, ne samo medicinskim, čisto prirodnim, nego i sociološkim aspektima, humanističkim. Znači, imamo ono što svima možemo pružiti, a to je uvid što se sve radi na sveučilištu. Šestodnevna će se manifestacija održavati od Splita pa do Sinja, Trilja, Muća, Ogorja, Imotskog, Kaštela, Mosora i Omiša. Gotovo 200 predavanja, radionica, prezentacija, izložbi, pokusa, tribina i okruglih stolova biti će na ovom znanstvenom događanju čiji je krak posegnuo i do Zadra. Ja zaista vjerujem da će svak naći nešto jako zanimljivo za sebe. Tu su i radionice, i izložbe, i predavanja. Tako da, evo, neke su aktivnosti usmjerene za one najmlađe i ovdje nam je jako veliko zadovoljstvo vidjeti upravo naše učenike i vrtićku dob koja je došla i sudjeluje, ali pa sve do onih najstarijih. Iznimno smo ponosni što smo se susreli sa izazovom koordiniranja gotovo 200 aktivnosti. Teško je izdvojiti neku aktivnost posebno jer svaka je interesantna na svoj način. Ali dakle, evo, zahvaljujući tako dobro postavljenoj temi imamo priliku istraživati živote i životna postignuća znanstvenika iz različitih područja. Isto tako, dakle, preispitivati različite vrste životnih ciklusa. Mi obično životne cikluse promatramo, dakle, ne poznavajući sve aspekte znanosti kroz biološke cikluse, ali evo ovdje ćemo imati priliku vidjeti i što je životni ciklus u društvenim znanostima i koja je njegova primjena. Tako je na otvorenju festivala bilo forenzičarskih analiza, vulkana s lavom, modela zgrada i ustanova u 3D animaciji, ali i sitnih morskih organizama. Danas nam je bit predstaviti razvoj života u moru, znači odakle je sve počelo. Ipak evolucijski život se počeo razvijati iz mora i imamo za izložiti bakterije. Naprimjer, da bude malo zanimljivije, izolirali smo luminiscentne bakterije koje bi mogle biti djeci i odrasloj populaciji čak i zanimljive. I čak smo izložili cijelu evoluciju i isto tako ćemo govoriti o hranidbenoj mreži, kruženju života i energije u moru jer ipak to sve utječe na nas. Isto tako more je proizvodi više od pola količine kisika koju mi udišemo, što znači da cijanobakterije, alge i morske šume proizvode puno više kisika nego ove kopnene šume. I to nam je bit predstaviti mlađoj populaciji, djeci osnovnih škola, da zapravo shvate
koliko je more bitno i koliko je to naš bitan čimbenik, koliko ga treba čuvati, paziti i cijeniti. Forenzična znanost sve je popularnija, a na ovom festivalu se predstavljaju radionicom o otkrivanju nevidljivih otisaka prstiju. Pa znači nam, ne samo zbog povećanja interesa za studij, nego općenito zbog popularizacije znanosti, da pokažemo djeci da je to zapravo i drugim zainteresirano, da sve to što radimo nekako opipljivo je, da to sve što uče, da to ima nekakvu primjenu u stvarnosti, u znanosti, da se na temelju toga mogu riješiti najteža kaznena djela. Evo, ovdje imamo maketu Las Vegasa koja je mjerila 1:1000 i tema je kao Arhimed i Nikola Tesla igraju ruski rulet u Las Vegasu. Cilj je u stvari promoviranje naših zanimanja, znači građevinskog tehničara i arhitektonskog tehničara. Maketu su izradili arhitektonski tehničari, a znači oni su sami neke od ovih objekata morali dizajnirati u AutoCAD-u ili SketchUp-u. A nakon toga sutra će imati u našoj školi radionicu gdje će građevinski tehničari objasniti neke pojmove vezane uz Arhimeda i Teslu. I doista je teško izdvojiti neke od prezentacija, pa svima poziv sa sveučilišta da im se do nedjelje pridruže i nađu nešto za sebe. U vojarni Admiral flote Sveto Letica Barba u Splitu održan je dan otvorenih vrata Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. Posjetiteljima su predstavljeni vojni studijski programi, vojno inženjerstvo, vojno vođenje i upravljanje te vojno pomorstvo, koji se provode u suradnji sa Sveučilištem u Zagrebu i Splitu. Ministarstvo obrane je raspisalo javne natječaje za prijam u kadetsku službu u akademskoj godini 2022/23 za preddiplomski sveučilišni studij vojnog inženjerstva i preddiplomski sveučilišni studij vojnog vođenja i upravljanja sveučilišta u Zagrebu, te integrirani preddiplomski i diplomski sveučilišni studij vojno pomorstvo na sveučilištu u Splitu. Tim povodom je organiziran dan otvorenih vrata, a vojarnu u Splitu su posjetili zainteresirani maturanti i njihove obitelji. Pa čista znatiželja, znači da vidim kako to izgleda i tako. Nisam nikad bio, prvi mi put, pa sam iskoristio, znači, slobodno vrijeme da dođem malo. I kakvi su vam dojmovi? Pa dojmovi su ekstra, dobro je. Što vam se čini od ovih uvjeta koje su postavljene za ulazak na Vojnu akademiju? Pa, moje samo mišljenje, uvjeti nisu teški. Mislim da uz malo pripreme da bi svak mogao to zadovoljiti, jel? Hoće li biti problem, recimo, za UA razinu, za matematiku i strani jezik? Pa, mislim da neće, ne bi trebalo biti problema. I prije to meni bila želja, sam je već više, još više mi je oni privuklo nakon što sam čuo ova predavanja i vidio ove sve stvari. Sad malena sam vidio, vam reći, u tom pozivu, kako da vam kažem, to mi je otprilike dječački san, vam reći, biti ovdje u vojsci, služiti našu zemlju i tako. Da bi doživljaj zainteresiranima bio što autentičniji, studij su im prezentirali kadeti vojnog pomorstva. Poveli su ih u razgled učionice i kabineta u kojima se provodi nastava i obuka, te sportskih terena i smještajnih objekata. Uz to imali su prigodu razgledati i brodove Hrvatske ratne mornarice, te naoružanje i vojnu opremu koju kadeti koriste u obuci. Da, zadovoljan sam, učim što više mogu, tako eto, prezentiram o tome, znači što to volim i to prikazujem drugima i pokušavam to nekako prenijeti na druge, da se možda njima to svidi kao što se meni svidjelo, pa možda i oni dođu vam. Tako da, eto, to je neko moje, ne znam, razmišljanje. Pa gledam, svi su većinom zadovoljni, mislim sve ima svoje dobre i loše strane, ali mislim da smo svi kolektivno zadovoljni, smatramo da će se isplatiti sve to što radimo, sve što učimo će nam trebati, tako da čisto vjerujemo da će biti dobro sve i da sve što radimo da je sa smislom. Osim kadeta, domaćini su bili i djelatnici kadetske bojne i nastavnici katedre pomorskih operacija na čelu s voditeljicom odsjeka pomorskih operacija, kapetanicom fregate Darijom Jurko. Znači, mi imamo svake godine ograničen broj koji možemo primiti. On ovisi o potrebama Hrvatske ratne mornarice. Za ovu godinu to je 20 kadeta za potrebe Ministarstva obrane i po dva kadeta za Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture i za Ministarstvo unutarnjih poslova.
Jedan od uvjeta za upis je i položena A razina matematike i engleskog jezika. Zbog tih zahtjevnih standarda, znači kolegija, ima jako puno kolegija koji su tehnički vezani za matematiku i navigaciju, tako da samim kadetima olakšamo znači prolaz na ovom studiju. A jednako je važna i psihofizička sprema. Tako je, upis je specifičan za razliku od ostalih fakulteta jer iziskuje nekakve posebne standarde. To su prvenstveno znači psihofizički standardi i nekakvi sigurnosni standardi i zdravstveni naravno. Tako da maturanti, potencijalni kadeti prije same mature dođu i na zdravstveni pregled i na te, ajmo reći, psihotestove, psihološka testiranja i na provjeru tjelesne spremnosti i ona im je nekako znači ona limitirajući faktor, znači tu ili prođu ili ne prođu. Ali za rangiranje, za onih 20, se gleda prosjek ocjena škole i naravno uspjeh na državnoj maturi. Uvijek imaju dovoljno zainteresiranih i upišu se svi u prvom roku. Rok za podnošenje prijava je 10. svibnja. Nakon 2 godine virtualne smotre sveučilišta u Splitu, svoj program su na prokurativama predstavili svi fakulteti jedinice budućim studentima. Maturanti su se imali priliku upoznati sa studijskim programima, uvjetima upisa te smještajem i hranom. Od prošle godine sveučilište u Splitu skočilo je za 400 mjesta na ljestvici koja procjenjuje utjecaj sveučilišta na društvo. U rangiranju je sudjelovalo više od 1500 visokoobrazovnih institucija iz 110 zemalja, a rektor Ljutić je istaknuo kako je taj uspjeh idealna uvertira za smotru sveučilišta. Nakon ove teške 2 godine mi prezentiramo naše sveučilište, ja kažem, na najljepše mjesto, evo ovdje na prokurative u Splitu. Nedavno smo otvorili naš centar za povijesna istraživanja, hrvatsko-venecijansko-otomanska na Peristilu. Ja mislim da imamo šta pokazati. Sada imamo 20.000 studenata, evo 11 fakulteta, 1 akademiju, 4 odjela, 3 nova studija, spominjem samo hotelijerstvo i gastronomiju u Makarskoj i u Sinju, studij mediteranske poljoprivrede, ali tu je i vojno pomorstvo. Dakle, nekako današnji dan je uklopio u sebe brojna zbivanja u našem Splitu. Dobro je da su studenti ti koji zapravo prezentiraju naše sveučilište, jer studenti jesu vrijednost našeg sveučilišta. Ja vjerujem da svi budući maturanti koji se odluče za studij mogu naći svoje mjesto na Splitskom sveučilištu. Splitsko sveučilište, evo netko je u uvodu rekao, nudi negdje oko 180 studijskih programa, imamo 11 fakulteta, umjetničku akademiju, 4 sveučilišna odjela te još 3 samostalna studija pod kapom rektorata i vjerujem da svaki od maturanata može pronaći svoje mjesto. To je iznimno velik broj studenata, uključili su studenti sa svih fakulteta, sveučilišta u Splitu, ali jednako važno i studentske udruge kao oni koji su nositelji tog aktivizma, oni koji donose promjene, koji kasnije inovativnost i projekte stvaraju, koji na kraju krajeva i daju veliki značaj, veliku važnost sveučilištu u Splitu. Budući studenti su imali priliku upoznati se s mogućnostima međunarodne mobilnosti i studentskih razmjena, radom studentskog radija te sveučilišnog zbora. Pored fakulteta, pored svih ostalih projekata, mi smo zapravo jedna najveća i najšira zajednica što se tiče kulture umjetnosti, koja evo ovim putem poziva sve mlade srednjoškolce da nam se do godine pridruže na audicijama i da se zajedno svi krenemo družiti. Što se nas tiče je značajan jer je ovo 25-godišnjica od osnutka akademije, tako da smo se pokušali malo intenzivnije istaknuti unutar ove smotre i u sklopu nje ćemo imati nekoliko manifestacija, dakle imat ćemo izvedbene manifestacije. Također tu su i studentski centar koji je jednako važna sastavnica sveučilišta koji svi znate svakodnevno pruža novitete studentima, Ured za međunarodnu suradnju, rektorat, tako da stvarno širok je raspon, odnosno sve što sveučilište nudi danas možete vidjeti na jednom mjestu. Uspjehom sveučilišta u Splitu i njihovim studentima ponosan je i prvi čovjek Splitsko-dalmatinske županije. Zato sveučilištu, rektoru, svim dekanima, svim profesorima, iznad svega svim studenticama i studentima
uistinu želim čestitati na tom svjetioniku i ovoga grada i ove Splitsko-dalmatinske županije. S tog svjetionika ne samo da sada označavaju smjer mladima, nego s tim svojim signalima sa svjetionika šalju svjetliju budućnost i ovom gradu i Splitsko-dalmatinskoj županiji, ma i puno, puno šire od toga. Ja svaki od studenata, odnosno maturenata, odnosno potencijalnih studenata ima priliku sukladno afinitetima i aspiraciji upisati studij koji želi, a ovo sveučilište Splitsko, kad pogledate kako je rangirano na međunarodnim ljestvicama i kako to rangiranje ide sve bolje i bolje, sasvim je izvjesno da će biti ti studenti konkurentni na tržištu rada u budućnosti, a isto tako da će stvarati dodanu vrijednost u svojoj budućnosti. Zaista je predivan osjećaj ovdje biti, a ja bih još naglasio da mimo toga što će ti ljudi postati u budućnosti akademski građani, važno je da budu inovativni, da budu kreativni, da šire vidike, jer jedino na takav način možemo imati kompletne osobe i akademske građane. Maturanti i svi posjetitelji smotre, osim informiranja o studijima, iskoristili su priliku i za zabavu uz vožnju elektroničkih romobila, stolnog nogometa i korištenja VR naočala, a cijeli program bio je popraćen glazbenim hitovima studentskog radija. Turistička zajednica grada Splita je predstavila niz projekata koje je pokrenula u suradnji s turističko-ugostiteljskom i elektrotehničkom školom kojima promoviraju i jačaju strukovna zanimanja za turizam. Splitska turistička zajednica već 10 godina uspješno surađuje sa turističko-ugostiteljskom školom koja odnedavno nosi titulu Regionalnog centra kompetentnosti, ali i s partnerskim školama na projektima MINTA, promocija zanimanja i jačanje strukovnih kompetencija za turizam. Nakon 10 godina uspješno odrađenih brojnih projekata, danas smo se našli tu da prezentiramo digitalnu igricu koja je evo primjer jedne uspješne suradnje sa našom turističko-ugostiteljskom školom koja sa pravom nosi epitet centra uspješnosti i naša turistička škola u stvari dodana vrijednost našem turističkom proizvodu jer svi projekti koje odrađuju naši vrijedni učenici nam pomažu da budemo još kompetitivniji, da budemo još konkurentniji i da imamo suvenire koji zaista najbolje prezentiraju naš grad. Igrica je edukativna, koristili smo znači brojne povijesne činjenice, kroz priču vas vodi naš Psić Bela koja je u stvari priča koju već godinama stvaramo zajedno sa turističkom školom jer Bela je nekada bila slikovnica koja je bila edukativna, prevedena na brojne jezike, tako je igrica prevedena na 4 strana jezika. Cilj igrice je da se mali turisti što bolje upoznaju s povijesti grada. Jer svi ti danas mladi i mali turisti jednog dana će biti veliki i nadamo se da će uživati u ponovnom dolasku u naš grad kao odrasli ljudi. Predstavljeni su brojni projekti, među kojima je najnoviji edukativna igrica Treasure Digging Game, a koju je predstavila voditeljica promocije strukovnih zanimanja i rada Regionalnog centra kompetentnosti. Ovo je projekt koji prijavljujemo svake godine. Ministarstvo turizma raspisuje natječaj za promociju strukovnih zanimanja i jačanje kompetencija, zapravo strukovnih zanimanja za turizam. Cilj projekta je da se napravi jedan novi turistički proizvod koji će upotpuniti turističku ponudu lokalne turističke zajednice i eto dugi niz godina se prijavljujemo. 2021. je bila godina digitalne tehnologije pa smo se odlučili za jedan malo drugačiji projekt, jednu video igricu za mlade turiste, djecu, a osim što je dobra dopuna turističkoj ponudi, ovaj projekt nam pomaže i za promociju zanimanja, tako da idemo prema osnovnim školama sa ciljem što boljeg upisa u srednju turističku školu. Ova škola je sve privlačnija mladima kada biraju svoje buduće zanimanje. Mi nemamo problema, cilj je naravno da dobijemo što bolje učenike sa šta boljim ocjenama iz osnovnih razreda, tako da bi iz osnovne škole, tako da u principu u konačnici možemo uložiti u njih i dobiti još bolje izlazne parametre, odnosno učenike koji će biti kvalitetniji i spremni za tržište rada.
Dakle, ovo meni zapravo nije prvi projekt na kojem ja sudjelujem, jedan je od mnogih zapravo kojih je naša škola i organizirala i sudjelovala u njima. Dakle, kao što je profesorica rekla, cilj je bio zainteresirati što više mladih da se i upišu u našu školu, a i da se nekako obrazovanje potakne preko tih digitalnih načina, preko mobitela, preko društvenih mreža, zato jer imamo i profil koji smo napravili od igrice i sve to, zato jer danas, kako ste rekli, pratimo svi trendove i nikome više nije zanimljivo uzeti knjigu i čitati iz knjige, nego svi nekako ono i na mobitelima. Igrica Treasure Digging Game je nastala kao logičan odgovor na interes mladih i načine na koji se informiraju. Ona je također i prevedena na strane jezike koju ćemo u školi, dakle engleski, njemački, francuski, talijanski, lektorirani su od strana profesora, tako da su i za turiste omogućeni kad dođu u naš grad. Već smo i proveli nekakve, kad smo bili na Erasmus projektima, mladi su igrali tu igricu na jezicima, imali su zapravo jako velike uspjehe i kategorizirali smo i za turiste, i za djecu, i za mlade, tako da što se tiče naše igrice, stvarno nekako imala je zapravo jako velik uspjeh i dosta velik broj ljudi, mladih i turista se i odazvao. Igrica je edukativna i zanimljiva s fokusom na mlade. U ovoj plodnoj suradnji turističke zajednice sa srednjim školama nastala je i čokolatina Dioklecijana u suradnji sa školom likovnih umjetnosti i svjetski poznatim čokolatijerom Marinkom Biškićem. Osmislili su i zaštitne maskice za mobitele koje svijetle u mraku, a nastale u sklopu projekta Split Night Sky, te magnet od bračkog kamena u projektu Najbolji dalmatinski suvenir. Mladi ukrajinski nogometaši, članovi Šahtara iz Donjecka, posjetili su na Gripama kuću slave splitskog sporta. Tamo ih je primio predsjednik Splitskog saveza športova Andrija Polić, te tajnik kuće slave muzeja u osnivanju Mladen Cukrov. Igrači Šahtara, njih 25 mladih nogometaša uzrasta do 14 godina, zajedno s trenerima i pratećim osobljem, posjetili su kuću slave splitskog sporta koja se nalazi na Gripama. Nakon kratkog osvrta tajnika kuće slave Mladena Cukrova na uspjehe splitskih sportaša, mladi su nogometaši iz Donjecka krenuli u razgledavanje. Najviše ih je zanimala povijest Hajduka, kluba u kojem je igrao Dario Srna, bivši kapetan Vatrenih koji je najbolje igračke godine proživio upravo u Šahtaru. Mladi nogometaši borave u Splitu već neko vrijeme jer se ne mogu vratiti u ratom pogođeno područje. Evo, odlučili smo se sa jednom malom gestom pažnje prema tim momcima koji su van svoje države koja je pogođena ratom, znate svi tu situaciju. Malo im dati na važnosti, malo im kazati da Splitski savez sportova stoji tu na raspolaganju za sve što im bude trebalo. Splitski savez ima 200 klubova, tako da ćemo organizirati razno razne humanitarne akcije za neke njihove tekuće potrebe koje trenutno nemaju, a mi možemo pomoći. S obzirom da su oni sportaši, to mladi sportaši, mislimo da će im biti vrlo zanimljivo da, pošto je Split grad sporta i najprepoznatljiviji po sportu, da ih malo provedemo po kući slave splitskog sporta i da malo vide koje su sve legende iz našega grada, sportske legende. Ukrajinski mladi nogometaši barem su tako na kratko mogli odagnati misli o ratu i stradanjima, te se na najbolji način upoznati sa slavnom sportskom prošlosti grada Splita. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u ovotjednom izdanju emisije Školski primjer u programu Televizije Dalmacija. S vama smo ponovno i sljedeće srijede. Do tada, lijepi vam pozdrav.